Štema i ući pola ljubovića, neće grana ostat ni za tića. Novogradnja nije mala šala, mjesto Bora sad je magistrala. Mjesto Bora gdje je magistrala, golf petica 200 razvijala. Sad su kola umjesto Borića kao usred Petra Matovića. Sad je džada umjesto parkića, plače vazduh iznad Ljubovića. Sahat kula džamija sokaci, preko paše stranci i zemljaci. Drugačija